stanja mogu reći da imamo na klinici za infektologiju 12 bolesnika, međutim tijekom noći iz opće bolnice Gospić dovedena je pacijentica koja je za respirator. Eto, to je prvi pacijent iz Ličko-senjske županije kojeg mi smještamo na respirator. Pacijentica je u ozbiljnom stanju, zato ju treba respirator. Evo, ona je stigla negdje oko ponoći i trenutno je stabilno. Koliko je na respiratoru pacijenata? To je jedini pacijent. Evo, kao što znate, mi u ovom trenutku imamo samo tu pacijenticu na respiratoru. To je, dakle, jedina pacijentica na respiratoru u KBC Rijeka. Koliko je ukupno pacijenata? Znači, ukupno pacijenata, rekao sam, 12 pacijenata na klinici za infektologiju i jedna pacijentica u respiracijskom centru. Možete nam reći, ova oprema, odnosno vrijednost donacije, za što je ona namijenjena? Sad ću reći sve. To će, a to ćete skupa, da. Aha, a zajedno s tim, dobro.